Pozdrav, ja sam novi inspektor Ivan. Na današnjem pregledu imam Volkswagen Polo 1.0 TSI iz 2021. godine s pređenih 121.000. Vozilo dolazi opremljeno prednjim i stražnim parkirnim senzorima. Karoserija vozila je u dobrom stanju, ima manje oštećenja na desnom pragu. Ostatak je stvarno uredan, uređen za mjerenje debljine laka, provjereno je cijelo vozilo. Sve do 150 mikrona je tvornički lak, kad je preko 200 znači da je vozilo lakirano. Unutrašnjost vozila je u dobrom stanju, sjedala nisu nigdje oštećena. Vozačevo podesivo po visini, sva četiri podizača za stakla su na struju, te grijani vanjski retrovizori, također namještanje na struju. Vozilo mirno radi, na instrument ploči nema nikakvih znakova upozorenja, vozilo je provjereno dijagnostičkim uređajem, tempomat, dodirni ekran, automatska dvoznoska klima, dva USB priključka. Stražnja klupa također očuvana i u dobrom stanju. Stražnja sjedala su preklopna. Prilikom spuštanja sjedala se dobije ravna podloga u autu. Ispod se nalazi rezervni kotač pune dimenzije i dizalica. Vozilo će već danas biti na Neostar platformi, možete zatražiti probnu vožnju i doći ga pogledati i isprobati u živu. Na probnoj vožnji je Neo inspektor koji s vama prođe cijelo vozilo. Odličan mali gradski auto, male potrošnje, s vama se jako lijepo vozi. Neostar jamstvo na ovo vozilo je 12 mjeseci. Mogućnost je financiranja vozila putem leasinga. Lijepi pozdrav i vidimo se na probnoj vožnji.